Hrvatskoj i u slučaju Hrvatske ne dolazi opasna ratna egzistencijalna kriza. Mislim da smo od toga zaštićeni, da taj film gledati nećemo. Ali ne smijemo živjeti kao da će ovo što se trenutno događa trajati vječno. Neće. Moramo uzeti sve što nam se nudi i biti svjesni iz iskustva hrvatskih pučkih tribuna, političara, lidera, velikaša, političara modernog doba, da su centri odlučivanja izvan Hrvatske daleki centri. Da nas se Bog zna šta, nažalost, ne pita. To nije istina da nas se Bog zna šta pita i da Bog zna šta zna u čemu sudjelujemo. Nikad je u pitanju obrana, ni novac. Moramo gledati, biti lojalni, dakle ne raditi iza leđa, biti lojalni stvari na koju smo pristali i u koju smo ušli vlastitom voljom, to je Europska unija, to je NATO, ali ne padati u trans i zanosu kakav padaju plesači derviši u tekijama kada se vrte u krugu haljini i mašu oko sebe, jer moramo ostati hladne i trezvene glave. Krize dolaze, Europa i svijet su pred ozbiljnom velikom krizom i mi njoj moramo gledati da sačuvamo svoje interese i svoje dobro i svoju dobrobit. Ne onako kako je nužno govorio Maček, ne znam šta mu je bilo da baš to kaže, veli kad se veliki tučeju, mali idu pod stol. Ne. Pod stol, on je vjerojatno mislio dobro, ali pod stol ide pijanica. Dakle, trezven čovjek se makne od stola, na kojem je trenutno gužva, gleda što se događa, gleda gdje je tu u toj cijeloj priči i svjesen je cijelo vrijeme da se vremena mijenjaju, ali da neki parametri ostaju isti. Ono što je nekad bila pešta, a nije bila po svemu loša, ali po nekim stvarima nije bila dobra. Ono što je bio Beč, ono što je bio i Beograd, ono što su bili svi centri odlučivanja koji su izvan Hrvatske, su centri koje treba gledati oprezno, pozorno, znatiželjno i vrlo oprezno. Jer istina je ovdje kod nas, odlučuje se u Hrvatskoj i sve ono što nije u Hrvatskoj, sve ono što nije u Hrvatskoj je izvan naše kontrole. Država jednako kontrola. Ne kontrola ljudi, njihovih privatnih života, njihove imovine, ne ta vrsta kontrole, nego kontrola nacionalnih interesa. I ovo je pred evropske izbore, na kojima nisam kandidat, jedna poruka, kako da kažem, trezvenosti i skepse. Dakle, da se bude skepsičan prema mnogim bajkama koje nam se pričaju. Jer sva istina, sva tuga i bol leže ovdje. U Čakovcu, u Međimurju, u Varaždinu, u Zagrebu, u Splitu, u Rijeci. To je naša zemlja, to je naša domovina, to su naši građani, bez obzira jesu li katolici, luterani ili muslimani, to je naš svijet, naš narod i njima dugujemo svoju vjernost i svoju ljubav. A ljubav pozna svoje ljude, kao što kaže jedna pjesma. Dragi prijatelji, to je to.